Bok internet, evo mene opet. U ovom videu vam donosim novi 4F ili ti 5 fun facts in 5 minutes. Razmišljala sam da dodam još jednu riječ na F, tako da imam 5F, jer je ono 5 fun facts in 5 minutes, ali ne pada mi nijedna druga riječ na F na pamet, a da nije ona prosta. Nema sad to veze, nemamo puno vremena, pa krenimo. Fun fact broj 1. U velikoj većini irskih i britanskih kuća, a kad kažem velika većina mislim na ono 80-85% kućanstava, još se uvijek nalaze odvojene slavine za vruću i za hladnu vodu. Razlog tome nije zato jer su, ne znam, Irci i škrti ne žele staviti miks slavinu, već je razlog način na koji su kuće građene u prošlosti. Velika većina kuća na tavanu gore ima velike spremnike ili tankove vode koje hrane spremnike tople vode koje se koriste za centralno grijanje, za vruću vodu u kupaonicama, na slavini i za tuširanje. Ti tankovi, koliko god se možda ljudi brinuli za njih i održavali ih, budući da se nalaze na tavanu, nalaze se u tom okruženju gdje je zagađenje vrlo vjerojatno. Bilo da se radi o hrđi, bilo da se radi o prašini, o hrpi različitih vanjskih elemenata kao što su možda i miševi i štakori, za kojih ima jako puno prijavljenih slučajeva. I zbog tog razloga nije preporučljivo piti i koristiti toplu vodu. Hladna voda naime dolazi iz glavnog vodovoda i za nju se smatra da je sasvim sigurna za piće. Isto tako, neki od Iraca su mi rekli da i hladna voda iz kupaonice nije najsigurnija za piće. Vjerojatno vam se ništa neće dogoditi ako je budete pili, ali ima drugačiji i čudan okus. E sad, zašto velika većina kuća još uvijek nema te miks slavine? Pa iz tog razloga što taj tank na tavanu još uvijek postoji i ako dođe do zagađenja može doći do kontaminacije cijelog sistema. Iz te neke sigurnosti oni još uvijek preferiraju odvajanje cijevi i vodovoda. U modernim kućama, u novogradnjama i u kućama koji su odlučile napraviti taj upgrade, postoje bojleri za kakve mi znamo i koji zagrijavaju vodu na zahtjev. Fun fact broj 2. Ovo nije 2. Ovo je vrlo kratko i jasno, ovo je slang koji se koristi pogotovo ovdje na području Korka, ali ga možete čuti diljem Irske. Znači, ako zamolite Irca da vam pomogne s torbom ili može li vam pokazati put do negdje, i ako on odgovori sa I will yeah, znači da vam neće pomoći i to jednostavno znači ne. Vrlo kontradiktorno, ali vrlo istinito. Nemojte se iznenaditi ako vam dođe i odgovori sa I will yeah, vi se ponadate, on se okrene smijući vam se. To je tako, svako ima svoje slangove. Fun fact broj 3. Što se tiče struje, vjerujem da velika većina vas zna da Irci imaju drugačije utičnice. Tako da svi mi koji smo došli s bilo kakvom tehnikom iz Hrvatske ne možemo puniti i koristiti naše električne uređaje bez čuvenih adaptera. Dakle, utičnice imaju 3 rupe, pinovi su plosnati i širi i ovo ide u utičnicu, a u ovu stranu ide vaš uređaj kako bi ga mogli napuniti. Isto tako kad ovdje kupite neki elektronički uređaj, idete u Hrvatsku, postoji obrnuti adapter koji ima pinove koji trebaju za naše utičnice, a s druge strane uključite svoj uređaj. Fun fact broj 4. Ova činjenica nadovezuje se na moju prethodnu, a radi se o on i off utičnicama, ne utičnicama, prekidačima na utičnicama. Da, dobro ste čuli. Osobno ih smatram jako korisnima i praktičnima, a razloga zašto postoje je nekoliko. Štiti malu djecu od neželjenih ozljeda i nesreće jer znate da djeca turaju prste gdje god stignu. Štedi električnu energiju jer sam sigurna da nitko od nas navečer prije spavanja ne ištekava TV, sve ostale kućanske aparate, lampe i sve ostalo iz struje, jer iako ne radi, vuče struju. Dok od ovih utičnica samo prebacite prekidač na off i prestane vući bilo kakvu struju. Treće, svi dobro znate da ako niste kod kuće i ako nestane struje kad vas nema i kad se ona ponovno vrati, svi aparati se popale. Tako da se nerijetko desi da dođete doma s posla i nađete upaljen televizor koji vuče struju kad vas nema doma. Prekidačima isključite sve što možete i to je to. Fun fact broj 5. Prošle godine je objavljeno da je Irska druga zemlja u svijetu po korištenju čaja po glavi stanovnika.
Tako je, Irci su pobijedili i Kineze i Britance i sve druge zemlje na svijetu osim Turske koja je zasjela na prvo mjesto. I to je bilo to, nadam se da su vam se ove činjenice svidjele. Hvala vam što ste kliknuli na ovaj video. Ako mislite da bi nekome drugome mogao biti zanimljiv ili od koristi, slobodno proslijedite. Budite dobri ljudi, budite dobri jedni prema drugima i uživajte u ovom prekrasnom ljetu. Bog!